Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba pripovjedanja zove se Ja, mi i zajednica. Ovom vježbom naučit ćete kako da se za kreiranje priče koristite digitalna okruženja, a to ćete postići tako što ćete slijediti korak po korak i iskorištavati određene uređaje i podrške koji će vam biti predloženi. Možete koristiti svoj pametni telefon ili prijenosna računala u učionici. Osim toga, morat ćete odraditi vježbu refleksije, a pritom ćete se voditi sljedećim pitanjima. Volim li živjeti u ovoj zajednici? Koja iskustva, ugodna ili neugodna, povezujem s mjestom u kojem živim? Mogu li ispričati dio ove priče? Osjećam li se uključenim u društveni zajednički život? Želim li učiniti više kao građanin? Koje bih želje želio ostvariti? Što bih želio učiniti sa svojim ciljanim zajednicama? Naravno, nećete pronaći sve odgovore, ali ćete dobiti neke ideje za ispričati priču. Vježbu ćete započeti individualno tako što ćete odabrati neke riječi. Zatim ćete se u maloj grupi dogovoriti o temi i naslovu, a zajedno ćete razviti scenarij s emocijama kojima želite komunicirati. Kada dovršite svoj sastav, predstavit ćete ga ostatku grupe. Nakon ove vježbe prepoznat ćete bogatstvo materinjeg jezika i kako bolje komunicirati ne samo pisanim riječima, već i vašim tijelom. Poboljšat ćete svoje digitalne vještine koristeći različite uređaje i podrške u ugodnoj i kreativnoj atmosferi. Kroz ovu vježbu nastavnici mogu povezati učenje sa svakodnevnim životom polaznika. Vježba je strukturirana u 4 koraka, od kojih svaki traje po 30 minuta, a polaznici su podijeljeni u idealnim grupama po 3 osobe. U prvom koraku od svih će se tražiti da razmisle i strukturiraju priču o svojim iskustvima u zajednici, razmišljajući prije svega o temi i naslovu. Pojedinačno, svatko će biti zadužen da se posavjetuje s internetskim rječnikom koji će biti odabran među najboljim nacionalnim rječnicima i da pritom odabere 3 riječi, predmet, glagol i pridjev. Nakon što svatko odabere riječi, te iste riječi dijele se s drugim članovima u grupi i pišu se na velikom listu papira. Na temelju odabranih riječi, grupa će morati napisati kratku skriptu, odnosno temu, koristeći sve riječi, a morat će odrediti istovremeno i naslov. Drugi korak zahtijeva da fotografirate određene izraze lica koji će biti reprezentativni za vašu priču i koje ćete povezati s glavnim događajima vaše kratke priče. Od svake skupine tražit će se da prekretnice priče poveže s najmanje 6 fotografija izraza lica, točnije 2 fotografije po osobi. Treći korak usmjeren je na glavne likove kratke priče, a u svakoj skupini polaznici će snimiti kratki video hoda svakog lika u trajanju od 1 minute. Trebalo bi biti najmanje 3 videa, točnije 1 po polazniku. U posljednjem koraku svi rezultati sumiraju se u PowerPoint prezentaciji ili nekom videozapisu pomoću skripte, fotografija i videozapisa koje je proizvela svaka grupa. Pritom svaka grupa trebala bi imati oko 20 minuta da svoju priču predstavi koristeći videoprojektor. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.